Dobro večer, vi pratite novo izdanje dnevne informativne emisije Neon Info. Vlada je danas dala saglasnost na program raspodjele sredstava za nabavku opreme javnim zdravstvenim ustanovama, domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona. Ovim programom utvrđen je način i postupak raspodjele sredstava domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona u ukupnom iznosu od 780.000 konvertibilnih maraka na ime nabavke opreme za potrebe domova zdravlja sa ciljem povećanja dostupnosti zdravstvene zaštite osiguranicima. Prema programu svaki od 13 domova zdravlja na području kantona dobit će po 60.000 KM za nabavku opreme koju su sami domovi zdravlja izrazili prioritet nabavke. Dvije osobe povrijeđene su u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila danas u Živinicama kada je automobil udario u vagon. Imamo informaciju da se dogodila nesreća. Automobil je udario u vagon. Voz ima prednost uvijek na pružnom prijelazu. Ima povrijeđenih osoba i povrijeđeni su trenutno zbrinuti na UKC-u Tuzla. Rečeno je iz operativnog centra MUP-a Tuzlanskog kantona. Policajci su na licu mjesta i izvršili su viđajne radnje. Udruženje mladih Trik iz Kalesije aktivno djeluje na području općine Kalesije od 2019. godine. Udruženje se bavi pitanjima i potrebama djece i mladih sa područja naše općine, te radimo na njihovom uključivanju u zajednici kroz aktivnosti koje sprovodimo, poručuju iz Trika. Trenutno u udruženju imaju raspisan poziv za nove članove i članice udruženja sa područja općine Kalesija. Poziv je otvoren do 30. novembra 2022. godine. Kulturno-umjetničko društvo Biser Tojšić organizovao je koncert pod nazivom Veče sa prijateljima. Na koncertu su, pored domaćina, predstavili se i kulturno-umjetnička društva koja su došla iz Modriče i Hrvatske. Koncertom pod nazivom Veče sa prijateljima u organizaciji Kulturnog umjetničkog društva Biser Tojšići obilježena je još jedna godišnjica tradicionalnog druženja prijatelja ovog društva. U narodnoj nošnji sa zanimljivim koreografijama predstavila su se kulturno-umjetnička društva Ševko Avdić iz Modriče i Ljiljani iz Hrvatske, kao i domaćini kulturno-umjetničko društvo Biser Tojšići. Njihove nastupe prisutni su podržali i nagradili aplauzom. U pandemiji koronavirusa imali smo dvije godine zastoja, nismo imali naših koncerata, tako da smo obnovili ove godine naš godišnji koncert Veče sa prijateljima, u kojem ove godine učestvuje kulturno-umjetničko društvo Ljiljan iz Hrvatske i kulturno-umjetničko društvo Ševko Avdić Starevci, opština Modriča. Kulturno-umjetničko društvo Ševko Avdić iz Modriče osnovano je 1926. godine i od tada neprekidno radi na promociji bosanske kulture i tradicije. Društvo nije prestajalo sa radom ni tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. U 96 godina rada i postojanja stekli su brojna prijateljstva. Uz pjesmu, igru i priču mi u stvari širimo to lijepo bosansko prijateljstvo i siguran sam da sva društva kao što je ovo naše u svim dijelovima Bosne i Hercegovine i van Bosne i Hercegovine imamo prijatelje koji vole da pjevaju, da igraju i da budu dobri ljudi. Naš je kut već osnovan 10 godina. Imali smo potrebu da osnovimo taj bošnjački kut u Hrvatskoj, jer mislim prvo odmah da kažem, lako je osnovati kut u Bosni i Hercegovini. Među Bosancima, među svojim narodom, teško je osnovati bošnjačko kulturno-umjetničko društvo da sačuva svoje tradicije i kulture u drugoj državi, gdje ima 1% Bosanaca, Bošnjaka ili Muslimana. Ali želja za svojom domovinom, za svojim tradicijama je u srcima svakog Bošnjaka i Bošnjakinje, tako da je bošnjački kult Ljiljan, koji je balkanski prvak 2013. u Ohridu dobio kao balkanski prvak.
U februaru mjesecu u Modriči se organizuje tradicionalna Četenijada. Proslavit će jubilej 20 godina organizovanja ove manifestacije, a na istoj će učešće uzeti kulturno-umjetničko društvo Biser Tošići. Mi smo poslije nesretnih ratnih godina pokrenuli proces spašavanja Četenije kao narodnog običaja. Zašto? Prijetila je opasnost da to bude zaboravljeno da prestane. I Četeniju smo iznijeli iz kuće, iz porodice, na trg i počeli se takmičiti. A onda i taj događaj smo nazvali Četenijada i ta priča je krenula upravo uz pomoć ranije uspostavljenih prijateljstava. Naši prijatelji koji su podržali tu priču su počeli bivati učesnici i u toj vrsti tradicije koju njeguju kulturno-umjetnička društva i udruženja. Druženje bošnjačkih ili ostalih kulturno-umjetničkih društava, važno je da se djeca upoznaju i da se upoznaju mjesta. Ko bi znao gdje su Tojšići? Ali kad mi dolazimo iz kraj Hrvatske i od Triglava do Vardara, zna se onda ko su Tojšići, baš ovim putom kulturno-umjetničkim društvima i posjetima svim gradova u zemlji i inozemstvo. Mi smo kulturno-umjetničko društvo koje smo obišli preko 5 država. Kulturno-umjetničko društvo Biser Tojšić ima još jednu tradicionalnu manifestaciju koja je međunarodnog karaktera i na kojoj se okupljaju ljubitelji narodnih igara i običaja. Smotra folklora organizuje se tokom ljetnog perioda, a ove godine je učestvovalo 8 kulturno-umjetničkih društava iz Bosne i Hercegovine, kao i jedno kulturno-umjetničko društvo iz Skoplja. Mehmet Orić, predsjednik kulturnog umjetničkog društva Biser Tojšić, istakao je kada su u pitanju ovakve manifestacije da zahtijevaju određene financijske troškove, te da su uz podršku pokrovitelja organizovali veće sa prijateljima. Međutim, pišemo projekte, tražimo, imamo veliku podršku i roditelja. Šta god treba, oni su tu da pomognu. Hvala Bogu, ima i evo djece, došlo je se dosta upisalo, koji vrijedno rade i večeras će pokazati šta su naučili, šta rade, šta umiju da urade. Prijatelji koncerta veče sa prijateljima su općina Kalesa i mjesna zajednica Tojšići. Donosimo vam i dio atmosfere sa tradicionalnog druženja iz Tojšića. Nogometaši Saudijske Arabije pobijedili su u prvom kolu svjetskog prvenstva favoriziranu selekciju Argentine rezultatom 2-1, te su tako priredili jednu od najvećih senzacija u historiji mundijala. Prvo poluvrijeme je okončano rezultatom 1-0 i činilo se da sve ide svojim tokom, budući da Saudijci u prvom poluvremenu nisu uputili niti jedan šut ka protivničkom golu. A onda šok i nevjernica za Argentince. Samo 3 minute igre u nastavku bilo je dovoljno Saudijcima da izjednače. Nisu Argentinci uspjeli oporaviti od prvobitnog šoka, a 5 minuta nakon toga su doživjeli novi. Saudijska Arabija ponovo je pogodila protivničku mrežu i slavila pobjedu sa 2-1. U srijedu Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme sa kišom u nizinama. U višim područjima će padati snijeg. Susnježica u nizinama je moguća prije podne na području Krajine. U Bosni većinom slabije padavine, više kiše na području Hercegovine, vjetar slab do umjerene jačine u Bosni sjevernog i sjeverozapadnog smjera, a u Hercegovini južnog i jugoistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka, većinom između 1 i 5 na jugu do 10 stepeni.
a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 3 i 8, na jugu zemlje od 9 do 13 stepeni. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program Neon televizije. Doviđenja.